Jučer je započelo proljetno izdanje manifestacije Dođi u grad Vieni in città, koja je u jesen i koncem protekle godine oživjela gradske ulice. Do kraja travnja na brojnim lokacijama u centru grada odvijat će se kulturna, zabavna, gastronomska i sportska događanja. U pulskom TZ-u otvorena je izložba povodom 100 godina golfa na Brijunima. Može se vidjeti kako je tada izgledao golf teren, koji su gosti dolazili, kako je izgledala sama igra golfa u to vrijeme, kakva je bila odjeća, kako se igralo sa tom posebno prilagođenom opremom, a isto tako može se vidjeti popratna infrastruktura kao što je na primjer golf kućica i ljudi koji su posjećivali Nacionalni park Brijuni. Za one koje više zanima gastronomski program manifestacije Dođi u grad, na svoje su došli na Pulskom forumu. Ondje su se učenici Srednje škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu predstavili sa gastro programom Okusi svijet, Istra, Irska i Indija. Jučer su na meniju bile delicije istarske i irske kuhinje. Danas pripremamo nešto što je u vrijeme Uskrsa standardno, a to je špaleta Gira Volta na palenti sa skutom, mladim špinatom i povrćem, mladim lukom. To je što se tiče Istre. Tako, a što se tiče Irske, naši partneri iz Irske spremaju isto njihovo tradicionalno jelo, a to je ono što bi mi u Istri rekli, to je u biti kumpir sa keljom na teču, njihovim lokalnim začinima i krvavicom. Mislim da za razliku od naše hrvatske kobasice krvavice, oni ne rade sa svinjinskim mesom, nego sa goveđim. Bogat program manifestacije Dođi u grad odvijat će se svakog četvrtka, petka, subote i nedjelje do kraja travnja.